Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje Svakodnevice. S nama je večeras u studiju Slavko Burda, predsjednik Ukrajinskog kulturno-prosvjetnog društva Kobzar Zagreb. Često ga možete vidjeti u prilazima u našoj emisiji Manje više. Danas ćemo s njime pričati o kulturnom radu društva Kobzar Zagreb, ali isto tako o znanstvenoj međunarodnoj suradnji udruge, integraciji ukrajinskih prognanika i drugim temama vezanim uz Ukrajince, ukrajinsku nacionalnu manjinu u Republici Hrvatskoj. Gospodine Burda, dobro vam večer i dobro mi došli. Dobro večer i pozdrav svima. Evo, donijeli ste nam nekoliko knjiga i neke trofeje na stole. Možete se za početak osvrnuti na taj kulturni, taj glazbenu sekciju vašeg društva, na kojim to festivalima sudjelujete, gdje ste osvojili ove nagrade? To je, ovi trofeji, to su od naših glazbenika, od našeg vokalno-instrumentalnog sastava Kobzar, koji nije stalan, ali se mijenja. Mi smo nekada, dok smo imali samo svoje prostorije i kada smo stalno imali svoju tu sekciju koja je dugo niz godina radila i danas radi i imala stalni sastav, onda smo prvi CD snimili, to je bilo na bivšoj Jugoslaviji i to je bilo prvi primjerak ukrajinskih pjesama koje smo mi sopstvenim snagama Ukrajinci, starosedioci koji ovdje žive, radili. Kada smo živimo sad u nekim novim vremenima, kada je naše društvo više preuzelo da se bavi i drugim stvarima kao što je informiranje, izdavaštvo i tako dalje, nismo mogli da nekako stavimo po stranu glazbenu sekciju i recimo očuvanje tradicije, običaja koji idu uz to i ta naša glazba i pjesma. Tako da smo angažirali nekoliko naših ukrajinskih profesora koji rade u glazbenim školama, uglavnom predaju učenicima da rade i u našem društvu i da pored naših solista i pjevača angažiraju još one koji su zainteresirani. I tako, Ukrajinsko kulturno društvo Dnjepro u Rijeci, ono je počelo raditi jedan konkurs i recimo natjecanje koje se održava svake godine i to je održano 7 festivala već do sada. To je bio festival solo pjevanja, ukrajinske pjesme i bilo je ples, onda su dali slikarstvo i na kraju ove godine će biti 8. festival da će uvesti i poeziju i prozu, natjecanje raznih tih pjesničkih izraza i pjesnika koji pišu i prozu i poeziju. Ovaj trofej, to je već treći nama trofej gdje osvajamo prvu nagradu u pjevanju. To je naš vokalno-instrumentalni ansambl. Ako neko želi pogledati, može na YouTube, može vidjeti naš prvi CD i sve ove naša koje su sudjelovali baš na tom festivalu u Rijeci i kada su osvajali ta prva mjesta. Mi smo ponosni na te pjevače, neki ostaju, neki odlaze, formira se opet novi sastav ove godine. Isto tako mislimo, obzirom da imamo sada i našeg novog dopredsjednika, to je redovan profesor na akademiji, glazbenoj akademiji, profesor Šurgot, poznati majstor. On vjerojatno će ove godine zastupati naše društvo i jedna srednja glazbena škola gdje je jedna druga gospođa, a neki zbog obaveza u tom terminu, jer se to održavaju u terminu od 20. do 25. pa još je školsko vrijeme, pa onda ne mogu, ali uvijek imamo te koji mogu i koji sudjeluju, na kraju nas obraduju sa tim dobrim nastupom, čak i organizatori su zadovoljni, evo tako osvojili smo to. Ovo je za prvo mjesto, onda oni daju, pored toga oni daju još i nagradu, određenu diplomu, a zadnju je ovu nama osvojila naša profesorica Katarina Hirnek. Ona je tu nagradu osvojila. Evo samo da pokažem kako izgledaju te njihove diplome. Evo vidite, to zahvalnica, znači za Ukrajinsko kulturno-prosvjetno društvo Kobzar, za to osvojeno prvo mjesto. I tako smo 3 puta osvojili ta prva mjesta, a sudjelovali smo 4 puta.
Izvrsno. Evo, toliko o tom našem glazbenoj sekciji očuvanja tradicije i običaja Ukrajinaca. Imali smo i plesnu sekciju nekada, sad ples praktično tu trebamo imati prostor i koreografa, tako da to više ne koristimo, a dok je lakše raditi sa glazbenom sekcijom, iako je tu te folklorne pjesme, jer tu ima i uvjeta, mora biti jedna komponirana, druga narodna pjesma, tako da je na taj način, a plus toga još tu imamo i taj crkveni melos, da se mi uključujemo u rad sa Ćirilom Metodovog kora ovdje na Gornjem gradu gdje je naša župa i gdje je naša crkva, tako da neki pojedinci koji su u našoj glazbenoj sekciji, oni sudjeluju tamo u pjevanju tog zbora ili obrnuto uvijek pozivamo i angažiramo taj Ćirilov Metodov kor koji ima 3 sastava mješoviti, ima sastav mlađih koji nastupaju i muški oktet i tako. Evo, u pogledu kulture, znam da organizirate i dane ukrajinske kulture, to je krajem godine, a krajem ožujka organizirate Akademiju Tarasa Ševčenka, po čijem ste i književnom dijelu i nazvali vašu udrugu Kobzar. Možete reći nešto o toj akademiji? Je, točno, mi smo i ove godine održali Akademiju Tarasa Ševčenka, popriličan dobar odaziv smo imamo uspostavljenu dobru suradnju sa Ukrajincima u Ljubljani. Oni su nam bili ove godine gosti i tu popriličan broj njihovih članova je sudjelovao u programu, gdje smo imali jedan film o Tarasu Ševčenku, bili smo na spomeniku, položili smo tamo cvijeće, održali odne prigodne govore i tako da je akademija dosta, imali smo čak i izložbu na akademiji gdje je jedan naš umjetnik poklonio kao izložbu cvijeća našem Ševčenku, a mi smo prirodno cvijeće stavili na spomenik. Dakle, način Ševčenko je za nas jako značajan i u današnje vrijeme pogotovo što je on bio kao kako se zove, vidovit je bio, on je proricao da će se ovako nešto nama desiti, da nije nama baš tako ni svijedno i tako da svi mi u Hrvatskoj u staroj dijaspori obilježavamo Tarasa Ševčenka, to nije, i on se obilježava preko cijele godine. A iako je datum njegovog rođenja 9. i dan smrti 10. ožujak i to se onda uglavnom u mjesecu ožujku, ali bez obzira na sve neko to provodi cijele godine. I onda to je poznato, čak i institucije na katedri za ukrajinski jezik i književnost, oni imaju svoju organizaciju, studenti ukrajinistike opet svoj dan posvećuju, onda sva ova naša društva u Slavoniji koja jesu od Vukovara, pa onda u Kaniži čak ima i naziv, društvo ima Taras Ševčenko i tako dalje, ali da ne kažem u susjednoj Bosni ili u Vojvodini gdje su nazivi naših starosedioca Ukrajinaca, nazivi društava posvećeni Ševčenku, koji isto tako održavaju akademije i posvećuju te dane njemu. Osim kulturnog rada, vi se bavite i znanstvenim radom, uspostavili ste znanstvenu suradnju s jednim sveučilištem u Ukrajini u 4. mjesecu. Evo, recite nam nešto o tom. Da, znate, mi smo obilježavajući 120. obljetnicu Ukrajinaca, a prije toga kada smo imali 100. obljetnicu i kada je jedan od predsjednika dolazio u posjetu Hrvatske, onda smo mi htjeli da izdamo jedan zbornik o nama, da vidimo šta je. To je bio, baš sam ja radio na tom zborniku, nailazeći na nekoliko znanstvenih članaka i 2002. godine sam objavio prvu knjigu. Od tada sam objavio 6 knjiga, ove godine se priprema 7. knjiga. Ali ko su suradnici? Tu je recimo negdje oko 2000 stranica, evo ova knjiga to je 6. Oko 2000 stranica, a tu su uključeno oko 55 autora. Znači oko 55 autora, odakle su ti autori? Ti autori su i iz Ukrajine, autori su i iz Hrvatske, inače se sve piše na ukrajinskom, sve je na ukrajinskom jeziku, svih 6 knjiga su na ukrajinskom jeziku i one su više znanstvene nego publicističke. Zašto više znanstvene? Iz razloga što su pisali znanstvenici i povjesničari koji to akademski proučavaju, pišu, istražuju i tako dalje, a mi s njima surađujemo. Recimo, moje društvo je inicijator toga
u Hrvatskoj, a inače smo inicirali i slično jedno izdanje koje je bilo mješovitog sadržaja i hrvatskog, i srpskog, i ukrajinskog, koji su tiskali u Vojvodini pokojni otac Roman Mis, koji je napravio 7 tomova. I to je bilo uglavnom o preseljenju, o dokumenti i materijali za preseljenje Ukrajinaca u Bosnu. A ovdje jednostavno je nemoguće. Mi smo ta dijaspora koja je došla u isto vrijeme kad je dolazila u Slavoniju, oko Slavonskog Broda i okolnih sela i Lipovljana ili tu Novske Kutine, onda su istovremeno dolazili i preko u Bosnu. I to je praktično iz istih krajeva, iz bivše Austro-Ugarske, iz Galicije. I onda je jednostavno kad se radi istraživanje, onda je nemoguće zaobići, recimo, naročito tu ako se radi o crkvi. Jer crkva, svećenici su nekada smo svi bili u Križevačkoj eparhiji, i onda je Križevci su raspoređivali gdje će koji svećenik. On je mogao biti jedno vrijeme u Bosni, onda je mogao biti u Vojvodini gdje su naši, a mogao je biti u Slavoniji ili bilo gdje su taj glavni, gdje je raspoređen. Ne? Mislim, i onda kad je, a recimo, to je bila inteligencija najveća u ono vrijeme, i onda kad pišemo o tome, onda moramo se doticati tih zajedničkih koji su bili među Ukrajincima, koji su u to vrijeme, znači krajem 19. i početkom 20. stoljeća doselili ovdje. Pored ovih knjiga gdje ja surađujem, ja imam tu, recimo, tu se piše ne samo o povijesti, tu se piše o kulturi, piše se o umjetnosti, piše se o svekolikom doprinosu Ukrajinaca u očuvanju tog kulturnog i nacionalnog identiteta, i za škole, i tu je i Domovinski rat opisan, i naše sudjelovanje u Domovinskom ratu, onda je opisan i Drugi svjetski rat i naše sudjelovanje u Drugom svjetskom ratu, pa u Prvom svjetskom ratu, pa doseljenje, pa život za vrijeme Austrije, Austro-Ugarske i tako dalje. I onda, recimo, imamo veliki broj naših ljudi koji su bili umjetnici, glazbenici, koji su, recimo, bili po raznim institucijama ovdje, i onda, recimo, i o njima se piše. Znači, piše se o našem životu, piše se o našim organizacijama, piše se o formiranju naše crkve, recimo grko-katoličke u Bosni, onda ovdje priključivanje Križevačkoj eparhiji, jer znamo da je tu bila prvo Marčanska unija, pa onda tamo 1777. godine stvorena Križevačka eparhija, a Ukrajinci su se, ovi koji su došli u Slavoniju, oni su automatski bili uključeni u tu Križevačku eparhiju, tamo su izgrađene župe, a dok su Ukrajinci u Bosni imali svoj poseban administraturu koja je bila podređena Rimu i Vatikanu, ali kad su se stvorena Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, oni su se uključili u Križevačku 24. godine u Križevačku eparhiju, i to traje do danas. Mislim, to je jedan dio, ko su uključeni u tu suradnju. Recimo, ja sam uključio u suradnju preko Ministarstva znanosti i prosvjete Ukrajine, uključene su njihova sveučilišta. Koja sveučilišta? Sveučilište u Kijevu, Tarasa Ševčenka, sveučilište u Sumama, sveučilište u Ivano-Frankivsku, s kojoj smo baš ovih dana potpisali tu znanstveno-naučnu suradnju, gdje ulaze ne samo pisanje knjiga i povijesti i tako dalje, nego ima tu su i suradnja momentalna, koncertni, zajednički dani ukrajinske kulture ovdje gdje dolaze njihovi glazbenici i tako dalje. Onda postoji jedno 3-4 instituta s kojim se mi povezali. Znači, to je institut koji se nalazi za studij ukrajinske dijaspore, obzirom da je ukrajinska dijaspora velika, ima oko 20 milijuna. Sad ne govorimo o ovoj situaciji koliko je sad se povećala zbog ove ratne situacije u Ukrajini, ali mi surađujemo sa tim njihovim predstavnicima, njihovim zaposlenim stručnjacima koji rade u tom institutu. I onda mi zajedno njihove članke koje oni istražuju, tu je i doktor pokojni Pašenko surađivao sa katedre za ukrajinski jezik i kulturu, tu je surađivali, recimo danas
svi profesori koji su na katedri, koji surađuju sa Ljivinskim, recimo, sveučilištem u Lavovu, gdje i mi surađujemo i tu još postoji, recimo, pri jednom sveučilištu Politehnike u Lavovu postoji takozvano Međunarodni institut za obrazovanje, kulturu i suradnju s Ukrajincima u inozemstvu. Što znači da, recimo, ovaj program sada koji naši rade, taj kurikulum, rade za naše, mi imamo ovdje učenje jezika po modelu C. Onda naša djeca ili moji unuci ili bilo ko koji uče, mi imamo takozvani model C. Sada za to je trebalo napisati određeni program, sad se radi taj kurikulum gdje sudjeluju i te institucije koje su već, znajući na tu ogromnu dijasporu u svijetu, sukladno s našim propisima i pravilima koje postoje u Hrvatskoj, oni tako, kod nas je taj model C za Ukrajince koji trenutno, a možda će nekad biti neki drugi model, jer pazite, jako je veliki broj tih koji su sad izbjegli ovdje, koliko će njih ostati, možda će se to postupno morati menjati, ali se sad radi po modelu C, gdje su 5 predmeta i gdje se uči, imamo te škole od Vukovara, tamo okolice Slavonskog Broda, u Lipovljanima i u Zagrebu, a sutra, prekosutra će trebati tamo gdje su i sada doselili, recimo već u Istri ili recimo u Primorsko-goranskoj županiji ili Splitsko-dalmatinskoj, gdje je već veća migracija naših ljudi prema tim središtima prema Jadranskom moru, gdje se oni i ta mjesta i gradu. To je jedan način gdje ta suradnja postoji. Zatim, evo, neki dan smo imali, uglavnom puno surađujemo sa katoličkim sveučilištem i našim ovdje i na Ukrajini. I neki dan smo imali o tim strahotama rata već drugu konferenciju, gdje su uključili veliki broj stručnjaka, hrvatskih stručnjaka i naš križevački biskup Milan Stipić, koji zajedno sa tim katoličkim sveučilištem u Lavovu imaju određene panele na kojima se svi sudjeluju. Recimo, to je čak zadnji put bio taj ekonomski institut koji je sudjelovao, znamo šta je komunizam, to recimo i Ukrajina ima i grko-katolike, ima i jedan dio evangelista, ne znam da li ima protestanata, a to je ogromna najveća evropska pravoslavna zemlja je Ukrajina. Razumijete, tako da su svi surađivali u tim projektima zajedno sa našim katoličkim sveučilištima, gdje recimo govorimo najviše kad se završi, kad dođe do ovog mira, kad se završi rat, znači kad dođe do mira, kako će to biti, što će se sve potrebno raditi da bi se to vratilo sve u normalu, mislim stanovništvo i svi ostali. Tako da sam ja sudjelovao na toj konferenciji, a jedna druga konferencija su bile, to je između dva sveučilišta gdje sudjeluju, kažem, naši, nekoliko naših ljudi, čak i Ukrajinaca odavde, i profesorica jedna sa sveučilišta koja je tu na Filozofskom fakultetu, i sudjeluju i imali smo drugu konferenciju, a ta druga konferencija koju je organizirao Institut istraživanja dijaspore u Kijevu, gdje se isto okupilo negdje oko 40-50 znanstvenika, gdje sam ja sudjelovao na tome, a to je bilo o tim strahotama rata i na primjeru postjugoslavenskih država koje su imale kod nas, pa kako će se to odrasti i na Ukrajini. Tako da to su recimo, neki dan je bila, svaki dan se nešto održava, znate, a ja recimo, obzirom da izdajem ovaj časopis, Slovo Kobzara, onda ja to praktično sve pratim, sudjelujem, a to je u stvari naša druga sekcija, to je ta sekcija književno-literarna i informativno-izdavačka, gdje mi recimo izdajemo knjigu i bavimo se izdavanjem časopisa, ovo je već 9. broj, odmah kad je nastao već veliko rat u Ukrajini, ovog većih razmjera, onda sam ja počeo odmah izdavati ovaj časopis, on je isto na ukrajinskom jeziku, on se nalazi na portalu Ukrajinski svijet i onda je dostupan svim Ukrajincima u svijetu, od Kanade, Amerike, pa sve do Ukrajine i praktično pišemo o nama ovdje u Hrvatskoj
i doprinosu i naše nove domovine, naše Hrvatske, naših predstavnika vlasti, o recimo odnosu prema Ukrajini, to su ti hrvatsko-ukrajinski odnosi, kako se Hrvatska ponela za vrijeme sada ovoga rata, kako je odreagirala, kako pomaže solidarno, kako i sve ono što se dešava recimo u Europi, kao što znate, Ukrajina je postala kandidat za člana Europske unije i onda je recimo veliki doprinos naših tih parlamentaraca, evropskih parlamentaraca, naše vlade, naših ministarstava, recimo sa onim našim jednim određenim iskustvom, obzirom da smo mi prošli taj rat i sad ta naša iskustva prenosimo na njih. Zadnja konferencija međunarodna je bila vezana uz ovo razminiravanje. Jeste, to je bila ta zadnja i bila je u Dubrovniku. Skoro i tu će veoma je uključen veliki broj naših ljudi i pored toga velike pomoć se radi toj djeci koje dolaze kod nas i na odmor i koja su stradala, obzirom da znamo da ima negdje oko 7 miliona, skoro 7 miliona u Europi. Kod nas znamo da je to 25.000, da je to veliki broj djece i veliki broj žena. I obzirom da je veliki broj ne samo što je otišao izvan granica Ukrajine, nego još jedan veliki broj se nalazi u Ukrajini koji je iz tih istočnih krajeva koja su trenutno pod okupacijom morao iseliti. I onda se oni nalaze u ovom zapadnom dijelu Ukrajine i sad su tu djeca, ona su isto tako smještena kao što su i kod nas bili smješteni po raznim tim centrima na Jadranskom moru gdje nije bilo tih vojnih operacija i tako dalje. I onda oni odatle mi njih primamo ovdje u Hrvatsku, nalaze se neki sponzori koji to njima osiguraju, taj makar donekle da te strahote zaborave, da se malo odmore, dođu sebi i ponovo se vrate u Ukrajinu. Tako da, ovo što ste rekli, u ovoj godini moje društvo ima rad tih dvaju sekcija, to smo rekli glazbena i ova, i onda jedan projekt je ova knjiga, 7. broj, gdje već imam popriličan broj znanstvenih radova koje se već mogu i uskoro će se ići u tisak, i onda još 3 broja ovog časopisa Slovo Kobzara i Dani ukrajinske kulture koji će se održati 5. i 6. listopada, znači ove godine, gdje isto ćemo imati poprilični programa. Ima još 8 do 10 programa koje su posebni programi, to je prezentacija knjige, to su koncerti, to su okrugli stolovi, tribine i što ćemo održati, onda glazbeni nastupi. I tu je, recimo ove godine smo inicirali još jednu inicijativu, ukrajinsku inicijativu sa društvom iz Ljubljane, Kijev Ljubljana, ukrajinsko društvo sa Ukrajincima iz Italije. I tu će nam se možda priključiti još Ukrajinci iz Budimpešte, a inače radimo na ukrajinska organizacija, asocijacija Alpe Jadran. To će tu, jer su oni skroz do Frulje. Recimo ima jedan dio ima Ukrajinaca koji žive u Italiji, onda u Sloveniji, onda Hrvatska i povezat ćemo sa Ukrajincima iz Budimpešte, dok recimo imamo ovo prekograničnu dobru suradnju sa Ukrajincima u Bosni i suradnju sa Ukrajincima u Vojvodini. Vojvodina ima najviše njih sada, oko 5-6 tisuća, s Rusinima oko 20 tisuća, tako da mi surađujemo s jednim dijelom ove najstarije ukrajinske dijaspore, a to su Rusini, i sa Rusinima i sa Ukrajincima, tako da u ovoj regiji imamo isto tako dobru suradnju na ovom užem području oko Hrvatske, susjedne zemlje, i surađujemo u svjetskom i europskom kongresu. To su te dvije organizacije, još ima jedna ženska organizacija i jedno tijelo koje se nalazi u Kijevu, koje obuhvaća i Ukrajince, čak je bilo iz Ruske federacije,
i taj istok i tako dalje. Međutim, to je sad suradnja malo, nije, baš su skoro prošlog mjeseca imali debatu po tim mnogim pitanjima u Bukureštu, jer je održana sjednica uz pomoć ovog rumunskog parlamenta, održana je sjednica svjetskog kongresa gdje je bilo oko 200 sudionika iz oko 60 zemalja, bili su i naši iz Hrvatske i gdje se o tim pitanjima svim razgovaralo. Pored znanosti, pored tih kulturnih institucija koje se redovito to bare, još ima ove civilne organizacije kao što su Svjetski kongres, Europski kongres, gdje oni o tim stvarima isto diskutiraju i tako dalje. Evo imamo još 5 minuta, evo vi ste naveli nekoliko tih bitnih događaja, dani kulture, ali znam isto, pričali smo s vama par puta vezano uz Holodomor, uz Gladomor i ima tu važni pomaci su bili i vi ste isto tako to obilježavali od početka neovisnosti Hrvatske. Vjerujem da ste mi pričali čak i da su ovi Ukrajinci, sad ne znam je li to bila u Društvo prosvjeta, znači prije 120 godina kada se to i dogodilo, tu na ovim područjima su pričali. Jeste, to je zahvaljujući našem mitropoliti Andreju Šeptickom koji je bio napisao jedno pastoralno pismo i onda je to bio čak i angažirane su preko Čehoslovačke, pa ste Ukrajina je u centralnoj Europi, znate, da. I Poljska, to je centralna Europa i te zemlje su sve Češka, Slovačka, Njemačka, Austrija, pa i mi koji smo tada bili u Austro-Ugarskoj, razumijete, zapravo ne, onda već nismo bili Austro-Ugarski, nego su bili Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, ali smo znali i surađivali smo, a naročito je surađivao Andrij Šepticki, s nama je dolazio nekoliko puta kod nas ovdje, dolazio je u Bosnu 3 puta, pa je dolazio u Vojvodinu, pa je spavao kod nas u Križevcima, pa je dolazio na Gornji grad i tako dalje. I onda on je napisao pastoralno pismo, a gdje je bila recimo organizacija prosvite i isto ovo je Župić vrlo metod, da bez obzira na organizaciju, svi Ukrajinci koji su bili tamo imali su zajedno sa bogoslovima koji su tamo je sjemenište, imali su jednu liturgiju koja je bila posvećena tom Holodomoru. Već kasnije, kad je stvorena i Hrvatska i kad je stvorena Ukrajina kao neovisne države, ja sam doneo od 1993. godine i organizirao sa mojim kolegama Miroslavom Kišom, Vasilijem Sikorskim, pa i Borisom Graljukom, pa pokojnom Reisom Trostinskom i sa Ćirilom Metodovim korom ovdje u Zagrebu, organizirali smo u Mimari. Smo organizirali prvo obilježavanje, to je 1993. bilo. I onda svake godine, nema tu. I sve do prošle godine, dok nismo organizirali okrugli stol u Hrvatskom saboru i zainteresirali većinu, koja je bila informirana, to i godinama, i oni su automatski odlučili da priznaju. I mi smo zahvalni hrvatskoj vladi i hrvatskom parlamentu što su usvojili tu deklaraciju o priznavanju Holodomora kao genocida nad ukrajinskim narodom. Mislim, to je jedna velika, poslije toga je jedan određeni veliki broj zemalja isto to učinio i prije nas i ono, bez obzira pijetet i sjećanje uvijek će se održati i to je naš stav prema, ne samo solidarnost, to je jedna velika bol i tragedija ukrajinskog naroda gdje je ovaj imperijalni sustav koji se ponovo javlja, taj bolševički, taj staljinički sustav koji je napravio genocid nad ukrajinskim seljaštvom, da je prije toga bio uništio ukrajinsku inteligenciju i onda na kraju sad na ukrajinsko seljaštvo da je stradalo od 7 do 10 milijuna ljudi. Još ima ono kad sam vam pričao bio da ukrajinski istraživači, oni čak govore o jednom većem broju, znate, tog gubitka, tog Holodomora, dok su recimo zapadni, oni su išli negdje do 5 milijuna. Međutim, Ukrajincima su dostupne arhive i mi smo baš imali temu na to prošle godine na tu temu Holodomora i imao sam sreću da pozovem jednog profesora Vladimira Sergijčuka koji je to veoma nama svima
na okruglom stolu objasnio šta je u stvari dalje, koji je cilj istraživanja, da se to objelodani sve i da se zna. Mislim, nikada se ne može baš točno utvrditi koliko je tu žrtava bilo, ali recimo eksperti oni već znaju na koji način se to može, a naročito kad su im dostupne arhive. Arhive su im dostupne. Tako da oni mogu to raditi. Mi ćemo to svakako obilježavati, to je u našem programu. Ima puno tih još nekih kulturnih događanja koje ja nisam izdvajao, koje mi recimo Dan neovisnosti Ukrajine, Dan ukrajinske zastave, pa recimo ima Dan ukrajinskog jezika. Razumijete? Tako ima puno tih događanja koje ulaze ali nisu one, kako ste, najglavnije. Recimo, kad su dani ukrajinske kulture, onda gledamo da svaku dio, tu se govori i o Ševčenku, i ukrajinskoj prozi, ukrajinskoj, onda doma, ono što mi ovdje izdajemo, što recimo imamo mi naših pisaca i književnika ovdje u Hrvatskoj, Ukrajinaca, starosedioca, pa i njih objavimo, pa onda imamo naše ansamble, a zovemo ansamble iz Ukrajine, to su ti koncerti, izmjena, što ja znam, a normalno da pored toga što je to kao na način Ukrajinci rade, mi uključujemo veliki broj Hrvata koji su ljubitelji ukrajinske glazbe, ukrajinske pisane riječi i po bilo čemu, razumijete, ono što se tiče nas i na jedan način doprinosimo razvoju hrvatsko-ukrajinskih odnosa ili ukrajinsko-hrvatskih, recimo. Evo i ta suradnja što ste vi rekli je bila tu. Tu još nismo možda govorili nešto malo o integraciji, ali pazite, Ukrajinci koji ovdje žive, oni su integrirani. Mi čak se nismo ni asimilirali. Da, su čuvali od identitet. Mi smo ostali na istom broju i sad smo dobili ovih 25.000 novih ljudi koji su došli i sad jedan dio će ostati. Mi smo zadovoljni sa onim što je uradila Hrvatska kao država. Institucija, ali i društvo, udruga Dodo i ova udruga Svoja koja Ukrajinke vode, isto se radi. A oni su, recimo, zakonodavstvo je tako da mi smo integrirano, a zadržali smo svoj identitet. Jer to je taj odnos tače integracije i identiteta. Ako ostaneš ono što jesi, a integriran si, to je dobro. Razumije? A zato mi imamo kulturnu autonomiju. I ne samo to, mi imamo sudjelovanje, evo sad su bili parlamentarni izbori, niko nama nije branio da se mi javimo. Kako ćeš proći, vidjet ćemo, ne zna se, ili da se im nekoj političkoj stranci, ili recimo na razini lokalne uprave ili samouprave gdje se mogu, gdje naši ljudi participiraju. I čak se sve ne može ni otkriti, znati i tako dalje. Dok ne upoznaš, ne možeš sve znati baš. Evo, došli smo do kraja emisije. Gospodine Burda, hvala vam puno na gostovanju i želim vam daljnji uspjeh naravno u radu. Vidim da imate pune ruke posla, što je izvrsno. Hvala i vam. Dragi gledatelji, hvala vama na pozornosti i ugodna večer.